Braća Grimm, Snjeguljica i 7 patuljaka. Jednom davno u dalekom kraljevstvu živjela je ljubka mlada princeza imena Snjeguljica. Njezina maćeha kraljica bila je okrutna i ohola. Mrzila je svakoga čija se ljepota mogla usporediti s njezinom, a svoju je pokćerku gledala ljutitim, ljubomornim očima. Kraljica je imala čarobne moći i posjedovala je čarobno ogledalo koje je moglo govoriti. Svakoga bi dana stala ispred njega i upitala: ogledalce na zidu mom, tko je najljepši na svijetu tom? A ogledalo bi svakoga dana odgovaralo: o kraljice, između mnogih krasotica, dokle god nam oči sežu, najveća si ljepotica. Kako je vrijeme prolazilo, Snjeguljica je postajala sve ljepšom, a kraljica sve zavidnijom. Stoga princezu prisili da odjene prnje i radi od zore do sumraka. Unatoč napornu radu, Snjeguljica i dalje bila ljubka, nježna i radosna. Iz dana u dan prala je, mela i ribala. Iz dana u dan maštala i o naočitu princu koji će doći i odvesti je u svoj dvorac. Jednoga dana kada se kraljica obratila ogledalu, ono je dalo odgovor kojega se sve vrijeme pribojavala. Postojao je netko još ljepši od kraljice, a ta osoba bila je Snjeguljica. Kraljica pozove svojeg lovca. Odvedi Snjeguljicu duboko u šumu, reče mu, i tamo ćeš je, vjerni moj lovče, ubiti. Čovjek je kraljicu molio za milost, ali ona se nije dala nagovoriti. Tišina, upozorila ga je. Znaš koja je kazna ako to ne napraviš? Sljedećeg je dana, ne sludeći da je u opasnosti, Snjeguljica s lovcem pošla u šumu. Kada su zašli duboko u šumu, lovac izvuče svoj nož. Tada iznenada padne na koljena. Ne mogu to učiniti, zajecao je. Oprosti mi. Rekao je da je kraljica ta koja je naredila ovaj opaki čin. Kraljica, uzdahne Snjeguljica. Ljubomorna je na tebe, odvratio je lovac. Ništa je neće zaustaviti. Brzo, bježi i ne vraćaj se. Ja ću lagati kraljici. A sada idi, bježi, sakrij se. Prestrašena Snjeguljica se dade u bijeg kroz šumu. Granje joj je kidalo odjeću. Oštre grančice grebale su joj ruke i noge. Čudne oči zurile su iz sjene. Opasnost je odosvud vrebala. Snjeguljica je trčala i trčala. Na posljedku Snjeguljica padne iscrpljena na tlo i počne ridati. Nježne šumske životinje okupe se oko nje i pokušaju je utješiti. Cvrkućući i mrmoreći odvedu je do kolibice. O, reče Snjeguljica, kako je ljupka, baš kao kućica za lutke. Ali unutra maleni stolovi i sjedalice bili su prekriveni prašinom, a sudoper je bio prepun prljavog posuđa. O, reče Snjeguljica, možda su djeca koje ovdje žive siročad i trebaju nekoga ko će se o njima brinuti. Možda će dopustiti da ostanem i vodim kućanstvo. Sve su životinje pomogle, pa je kuća uskoro bila čista i uredna. U međuvremenu 7 patuljaka koji su živjeli u kućici vraćali su se iz rudnika u kojem su radili. Patuljci su bili zadivljeni kada su ugledali čistu kuću, a bili su još zadivljeniji kada su otišli na gornji kat i ugledali Snjeguljicu. To je djevojka, reče Učo. O, preljepa je, uzdahne stidljivko. Ah, reče Ljutko, donijet će nam nevolju, upamtite moje riječi. Snjeguljica se potom prene i ugleda okupljene patuljke. Oh, pa vi niste djeca, reče ona, pa vi ste maleni ljudi. Pročitala sam vaša imena na krevetima, nastavi. Da pogodim tko je tko. Ti si Učo, a ti si Stidljivko. Ti si Pospanko, a ti si Kihavko. Ti si Srećko, a ti Tupko. A ti mora da si Ljutko. Kada je Snjeguljica patuljcima ispričala o kraljičinu planu da je ubije, oni su odlučili da ostane živjeti s njima. Tražimo nevolju, frknuo je Ljutko, ali ne smijemo dopustiti da je uhvati ta zločesta kravica. Mislim zločesta kraljica, reče Učo, a ostali se slože. Te noći nakon večere svi su pjevali, plesali i svirali vesele melodije. Stidljivko je svirao malenu harmoniku, Srećko je udarao u bubnjeve, a Pospanko je trubio na svojoj trubici. Ljutko je svirao na orguljama, a Tupko je mrdao ušima.
Snjeguljica je voljela svoje nove prijatelje i napokon se osjećala sigurnom. U međuvremenu kraljica je od ogledala saznala da je Snjeguljica još živa. Uz pomoć čarolije pretvorila se u staru putujuću prodavačicu. Napunila je košaru jabukama, a otrovnu jabuku stavila je na vrh. Jedan zalogaj, ha ha ha, hihotala se. I Snjeguljica će zauvijek spavati, a tada ću ja biti najljepša u zemlji. Sljedećeg jutra, prije nego što su se zaputili u rudnik, patuljci su upozorili Snjeguljicu da pripazi. Ne daj nikomu i ničemu ući u kuću, reče Ljutko. O, Ljutko, odvrati Snjeguljica, tebi je stalo, bit ću oprezna, obećavam. Njega i ostale poljubila je za rastanak, a patuljci su radosno krenuli na posao. Nakon nekoliko minuta kraljica se pojavi na kuhinskom prozoru. Pećeš pite, dušo, upita. Muškarci vole pite od jabuka. Evo, probaj jedno od ovih. Ispruži otrovnu jabuku prema Snjeguljici. Snjeguljica se sjeti riječi patuljaka, ali žena se činila bezopasnom, a jabuka je izgledala slasno. Snjeguljica zagrize jabuku, a tada se uz uzdah sruši na tlo. Nakon što su im ptičice i životinje dojavile da nešto nije u redu, patuljci su pohrlili nazad u kolibu. Ugledali su kraljicu kako se iskrada, te su se dali u potjeru za njom. Dok su se olujni oblaci nadvijali, a kiša počela padati, patuljci su trčali za kraljicom do vrha visoke stjenovite planine. Kraš, munja zabljesne, a zla kraljica padne u propast. Ali bilo je prekasno za Snjeguljicu. Bila je toliko lijepa čak i u smrti da se patuljci nisu mogli odvojiti od nje. Izradili su je ljes od stakla i zlata, te su danonoćno bdjeli nad svojom voljenom princezom. Jednoga dana naiđe na očit princ jašući kroz šumu. Čim ugleda Snjeguljicu, zaljubi se, klekne pored njezina lijesa i poljubi je. Snjeguljica se pridigne, zatrepće i nasmiješi se. Dok su patuljci plesali od sreće, princ Snjeguljicu primi u naručje i odvede je u svoj dvorac gdje su zauvijek živjeli sretno. Čiča miča, gotova je priča.